automaten och som trycker på tillbaka så att rakotterna var de portam nästan men makade det bra så att ta sig på dem. Itu pertama satu korina luka. Tunis man lipa prema kontakte. Nije mi teško dolaziti iz u Zagreb na trening zbog košarke. Sad mi je to na neki način najbolji hobi koji mi je to antisretan. Ratko, Kristijan i Tomislav tri su mladića različitih profesija, no zajedničkom ljubavi prema košarci. Članovi su košarkaškog kluba Silent Warriors, osnovanog prije 4 godine, u kojem igraju gluhe i nagluhe osobe. Za ove mladiće košarka je više od sporta. Košarka sam na porbu, na kontrolu sa papata. U braku sam 2 godine, moja supruga Mary mene podržava u košarci, uvijek me prati na utakmicama. Iako su svi zaposleni za trening, se vremena ističu uvijek mora naći. 4 puta na treningu plus utakmice. Teško mi je se to tisem obavesta na praksu na puta. A nekad ne propuštam. Podavamo košarku, na motorsko, sa trening, mjesto sa poskadama. Vrijedni su, dolaze na svaki trening, stvarno daju 100%, tako da je guštavo raditi. Hvale vrijedni mladići, iako uskraćeni za osjetilo sluha, na košarkaškom su terenu opasni protivnici. Ja sam u podasu centra, vekor sam zastuke protivnika. Komunikacije na terenu, neotasnije, mada. Ali smo raspili našim protivnavana. Ekonomist Ognjen Bagatin, inače voditelj privatne klinike za estetsku kirurgiju, najmanje 4 dana u tjednu volontira trenirajući tihe ratnike. Zahvaljujući njemu 2008. i 2009. Silent Warriors osvojili su međunarodni košarkaški turnir. Naši sugovornici smatraju ga izvrsnim, no i zahtjevnim trenerom. Moj trener je dobar strok, truda se puno puta se ponavljam ista stvar, da strepne Strog, discipliniran. Učite da hoćete, ali svaki put da pravda. To sada mi je najbolji trener koji sam prije imao. Velika odricanja i naporni treninzi samo su dijeli žrtve koju dečki podnose ne bi li bili bar korak bliže svome cilju. Naš košarkaški san je da odemo na svjetsko prvenstvo u Italiji, Palermo, iduće godine 2011. S obzirom da im financijska sredstva nažalost ne dopuštaju mnogo, pokrenut je humanitarno-sportski projekt Pomaganje je uvijek in, uz pomoć kojeg će se pokušati prikupiti novac potreban za odlazak tihih ratnika na svjetsko košarkaško prvenstvo 2011. Tim povodom večeras će se u dvorani Dražen Petrović zaigrati humanitarna utakmica sa Cibonom. A svi koji ovom neustrašivom timu žele pomoći, to će moći učiniti i ove subote na Cvjetnom trgu. Zahvaljujem papatu i nama poravda.